Ja sam Anima, mlada izbjeglica. Utjehu nalazim u učenju fizike. Razumijem kako stvari rade i to mi pomaže da skužim rješenja za naše probleme. Tekućine, kao voda i zrak, se fascinantno ponašaju. Želite li znati kako njihovo razumijevanje može pomoći da riješimo probleme? Moj gušt sa fizikom će mi pomoći da ja i moja familija riješimo naše probleme. Sad je sastanak ekipe iz kvarta. Moramo ići i ti bi trebala poći s nama. Svojim znanjem nam možeš pomoći oblokat pumpu. Mogu koristiti dinamiku fluida da skužim u čemu je problem. Ako se kružimo u protok tekućina, onda nam to može pomoći da zajedno riješimo ovaj problem. Dinamika fluida nas uči kako se ponašaju tekućine od protoka vode u cijevima do kretanja zraka. Ako budete razumjeli ova načina, možemo stvoriti učinkovit i pravedan sustav distribucije vode. Za određivanje brzine protoka vode kroz cijev možemo koristiti gornju jednadžbu, gdje Q predstavlja brzinu potoka, A je površina presjeka cijevi, a V je brzina vode. Izmjerit ću površinu poprečnog presjeka cijevi i izračunati brzinu protoka pomoću jednadžbe, prilagođavajući se kako bih optimizirala sustav distribucije vode. Ekipa iz kvarta će sudjelovati u upravljanju novodizajniranim vodovodnim sustavom i raditi zajedno kako bi osigurali dobar protok vode. Materijali se prikupljaju od različitih članova zajednice za izgradnju improviziranog vodovodnog sustava. Amina skuplja materijale, uključujući cijevi, posude i modele koji predstavljaju protok tekućine i počinje konstruirati improvizirani vodovodni sustav zajedno s ostalim članovima zajednice. Dinamika fluida pokazala nam je snagu jedinstva. Moj rast u istraživanju dinamike fluida i primjeni novoskrivene sposobnosti na probleme stvarnog svijeta potaknuo je ljude da pregrle znatiželju, prevladaju predrasude i zajedno izgrade bolju budućnost. Aminina animirana edukativna priča naglašava znanje, suradnju i inkluzivnost. Aminina predanost učenju dinamike fluida i dijeljenju svoje stručnosti ruši prepreke isključenosti u zajednici. Uključivanjem principa dinamike fluida potiče se suradnja između zajednice, a resursi se pravedno raspoređuju.